Dobar vam večer, počinje Dnevnik, evo što izdvajamo. Zadnjih dana učestalo slušamo o Euriboru kao važnoj stavci u kontekstu kredita. Mnogim građanima taj pojam nepoznanica, pa smo istražili što je i koju ulogu igra kod kredita. Počinje policijska akcija sprječavanja zlouporabe pirotehnike u vrijeme blagdana. Kazne za nepoštivanje zakona su ogromne. Na Osječkom trgu bilo je bučno ne zbog petardi, već zbog motora. Preko 100 motomrazova u defileu poslalo najljepšu razglednicu iz Osijeka. Zadnjih dana u medijskom prostoru od raznih ekonomskih stručnjaka slušamo kako u svojim tumačenjima o kreditima u švicarcima i kamatama upotrebljavaju pojam Euribor kao nešto referentno. No, sudeći po upućenosti ljudi, većina uopće ne zna što je Euribor i što građanima koji su podigli kredite u švicarskim francima može donijeti. Može li se Euribor, svojevrsna kamatna stopa koja se utvrđuje dnevno kao prosječna stopa po kojoj banke međusobno daju zajam neosigurana novčana sredstva, smatrati stabilnom i onom koja će izdržati do isplate kredita i neće se ponoviti slučaj švicarski franak, istražili smo u našoj sljedećoj priči. Koliko je muke prouzročio švicarski franak građanima Hrvatske? Koliko je samo sati rada državnih službenika potrošeno, a banke, i to mahom stranih vlasnika, zadovoljno su trljale ruke nakon što su ljudima gotovo udvostručene rate kredita? U novije vrijeme u bankarskom sektoru pojavio se pojam Euribor. Kada kupujete litru mlijeka u trgovini, u cijeni toga mlijeka sadržana je trošak proizvodnje, veleprodana cijena, marže i na kraju konačna cijena koju plaća mali kupac. Znači, u cijeni je sadržana i veleprodana i maloprodana cijena. Kredit je u donekle u tom smislu, kad čovjek uzima kredit u banci, plaća onu konačnu cijenu, a u njoj je sadržana i veleprodana i maloprodana cijena. Veleprodana cijena je ono što banke među sobom jedna drugoj naplaćuju kao cijenu kredita. Onda svaka banka nadodaje maržu da bi postigli malo prodanu cijenu, što je ono što konačno plaća uzimatelj kredita. Veleprodana cijena bi bila Euribor. Znači, to je međubankarska kamatna stopa. I hrvatske banke kod kreditiranja koriste Euribor kao fiksnu osnovicu cijene novca, a na koju dodaju svoju maržu koja im je u stvari profit. Promjenom Euribora mijenja se i kamatna stopa, pa je i time rizik promjene kamatne stope elegantno prebačen s banke na dužnika. Iz slučaja sa švicarcima, obični su građani dovedeni na rub egzistencije, pa je i njihova upoznatost s novim pojmom Euriborom malo veća nego proteklih godina. Znate li što je Euribor? Pa to bi trebala biti neka kamatna stopa, nešto kao onaj nekad što je bila ona zajednička, ne znam točno ta kamatna stopa. Euribor? Ne. Imate li kredit? Ne. Vaši roditelji? Da. Dva kredita. U švicarskim francima imaju? Ne. Ne, u eurima. Ste li zadovoljni? Jesmo. Euribor, to bi bilo jedan, kako bi rekao, utvrđivanje cijene kredita, znači kamatna stopa na bazi eura. Jeli? To je vjerojatno Euribor, to se među banaka valda od u Europi, pa se izračuna neki prosjek i tako. Može li se doista građanima koji kao kamatnu stopu kredita umjesto u francima ili eurima sada iskoriste rješenje kakvo je Euribor? Za nekoliko godina obiti o glavu. Banke se opet ugovorima ograđuju od odgovornosti, a Euribor je na povijesno niskoj razini i za nekoliko godina može samo rasti, a s time i rate kredita. Mnogi financijski stručnjaci tvrde kako se radi o igri velikih novčarskih institucija koja bi mogla završiti isto kao i igra sa frankom. U promjenjivoj kamatnoj stopi je sadržano Euribor kao veleprodana cijena i naša marža. Znači, stvar ide ka transparentnosti. I mislim da je to pozitivno, da trebamo znati što mi to plaćamo u cijeni kredita. E sad, na drugi dio. Euribor je sad na povijesno niskim razinama. I predviđati što će biti u sljedećih 5 godina, nitko mudar i razuman ne može dogoditi što će se dogoditi. Ne može reći što će se dogoditi. Europska centralna banka za sada drži svoju osnovnu kamatu na samo 0,25%, sve s ciljem osiguravanja dostupnosti novca i brži oporavak Europske unije. Međutim, takva niska razina kamata i Euribora neće izdržati niti nekoliko godina. Bude li naglog rasta, za podizače kredita bit će to još jedan financijski udar. Stoga, svi neovisni analitičari ističu jednu malu i vrijednu riječ. Oprezno. Teško je pretpostaviti u ovim
turbulentnim vremenima šta će biti. Hvala lijepa. Sve je moguće. Priča o Euriboru sigurno će imati još svoje nastavke, samo da ne dođe iz loših razloga i stope rasta na naslovnice. A kako na naslovnicama u blagdanskom razdoblju ne bi završili mladi zbog nepravilnog rukovanja pirotehnikom, svake godine u prosincu policija provodi edukaciju javnosti o opasnostima pogrešnog rukovanja blagdanskom pirotehnikom. Osim što podsjećaju na opasnosti od ozljeda u okviru akcije Mir i dobro, upozoravaju i na zakonske obveze i nemale kazne u slučaju kršenja. Građanima je sve jasnije da se rođenje Isusovo ne mora slaviti rafalima, kao i da za sretan ulazak u novu godinu nije potrebno da dijete ostane bez oka. Svega toga bilo je u neka ranija vremena puno češće u prosincu, no preventivne mjere policije pomiču krivulju na grafu prema dolje. Dosadašnjim godišnjim praćima akcije Mir i dobro, možemo reći da je unazad nekoliko godina znatno smanjen broj zlouporabe pirotehničkih sredstava. Ciljna skupina koju se policija kroz akciju Mir i dobro prvenstveno obraća su stari i maloljetnici. Tek sa 14 godina oni smiju kupovati petarde iz prve skupine. Ovi dečki koji su za naše potrebe demonstrirali bacanje petardi znaju što zakon kaže. Mi znamo da se sad koriste pirotehnička sredstva, bliži se Božić, ali mi poštujemo to da samo smijemo bacati prvi razred od 14 godina i ove ostale razrede uz pratnju starijih osoba. Tu i tamo bacit će neko od najmanjih petardi, možda tek toliko da curama skrenu pozornost na sebe, ali općenito nisu fanatični za pirotehnikom. Želim svim mladima reći da oprezno rukovi s petardama, zašto mogu dobiti teže ozljede ili čak izgubiti prste ili vid ili, ne, ili sluh, opasno je to. A opasno je iz nekoliko razloga, u prvom redu zbog teških ozljeda koje se ne mogu zadobiti. No postoji još jedan rizik, a to je opasnost od novčanih kazni koje su zamašne. Kazna za fizičke osobe za nedozvoljenu uporabu drugog i trećeg razreda pirotehničkih sredstava je od 1000 do 5000 kuna. Osim na ulici, red se mora znati i u distribuciji pirotehnike za zabavu. Vezano uz samu prodaju, držanje i prodaju sredstava u iznosu od 20 do 40 tisuća kuna za pravnu osobu. Koja pravna osoba ima obveze? Pravna osoba ima obveze prijaviti broj pirotehničkih sredstava, čuvati ih i prodavati u skladu sa zakonom. Pirotehnička sredstva su podijeljena u 4 razreda, a u predblagdanskoj prodaji najtraženiji su prvi i drugi razred. No zakon regulira i razdoblje prodaje. Ono počinje tek 15. prosinca za sredstva drugog razreda. Isto tako, zakonom je određeno vrijeme dozvoljene uporabe. Pucati i paliti dozvoljeno je od 26. prosinca do 1. siječnja. Iako nije bilo petardi i pirotehnike, na Osječkom središnjem trgu danas je ipak bilo zaglušujuće bučno i veselo. Unatoč sve težim gospodarskim vremenima i sve nižim prosinačkim temperaturama, članovi Motokluba Osijek nastavili su lijepu i hvale vrijednu tradiciju organiziranja akcije Motom Razovi. Već po 12. put našim su gradom na svojim motociklima projezdile djedice u crvenim odorama i s bijelim bradama, dijelići pritom pažnju i radost svima, posebice onim najmlađima. Članovi Motokluba Osijek ponovno su se sjajno uklopili u ozračje predblagdanskog međusobnog uvažavanja i darivanja, čime su ugodno iznenadili brojne mlade Osječane. Nakon što su po već ustaljenom običaju posjetili Dom za djecu i mladež Klasje, Motom Razovi su na središnjem gradskom trgu Ante Starčevića dijelili slatkiše našim najmlađim sugrađanima. Krenuli smo u 9.45 iz prostorija Motokluba da bi otišli u nama drag Dom Klasje, to je Dom za nezbrinutu djecu tu u Osijeku, u Zagrebačkoj, da bi prvenstveno njih darivali sa slatkišima, igračkama i onim osnovnim potrepštinama koje im trebaju. Vrlo je najpoznata brojka, preko 100 motocikala, još toliko, skoro 50% više ljudi koji su bili na tim motociklima. I šta da vam drugo kažem, neopisivo smo veseli, zadovoljni sa ovom humanitarnom akcijom. Osječki Motom Razovi prvi su u Hrvatskoj začeli ovakvu humanitarnu akciju kojoj su se spremno priključili i mnogi drugi bajkeri i bajkerice. Od njih 10 s prve akcije Motom Razova sada se već okupilo 100 motociklista sa šireg slavonskog područja. Mi smo iz Motokluba Osijek. Ja sam, mislim, najstariji član, a ovo je najmlađi. Ovo je zovete? Karlo, on je od prve godine član Motokluba Osijek, jel? Po koji puta sudjelite u ovoj akciji? Pa ja mislim od prvih puta. Kako se ti zoveš? Kao Arnaud.
Jel voliš motore? Ko te vozi na motoru? Deda. Po koji puta si vidite u ovoj akciji motomrazova? Peti, šesti, sedmi, ne brojim. Ne brojim više, da. Unatoč ovom hladnom vremenu, evo ponovo ste u humanitarnoj akciji. Što ste sve danas obišli i što ćete obići? Za koga ovo se radite? Klas je za djecu Osijeka, za sve nas. Malo da razveselimo u ove tužne dane. Malo božićnog duha. Nakon zajedničkog fotografiranja za uspomenu na motomrazove 2013. te uz pjesmu i buku motora, djedice su otišle ponovno negdje drugdje uveseljavati djecu. Uoči pete obljetnice ustanovljenja mirotvorne nagrade Krunoslav Sukić, Centar za mir, nenasilje i ljudska prava održao je konferenciju za novinare. Ove godine nagrada Krunoslav Sukić bit će dodijeljena dvijema osobama, Veselinki Kastratović i Barbari Matejčić. Nagrada za promicanje mirotvorstva Krunoslav Sukić, koja nosi ime prerano preminulog osječkog borca za ljudska prava, ove će godine biti dodijeljena peti put. Centar za mirne nasilje i ljudska prava Osijek ustanovio je ovu nagradu koja postaje sve respektabilnija, te joj je pokrovitelj predsjednik Ivo Josipović. U ovih pet godina mi doista imamo podršku toj nagradi na način da imamo puno prijatelja nagrade, da imamo puno onih koji čekaju vrijeme kada je nominacija i šalju svoje prijedloge, svoje kandidate koji dolaze iz cijele Hrvatske. Ove godine, kao uvod u svečanost dodjele nagrade koja će se održati u utorak 10. prosinca, otvorena je izložba Monumenti, promjenjivo lice sjećanja, autora Marka Krojača, člana foruma ZFD-a iz Bosne i Hercegovine, a bit će upriličen i okrugli stol na temu Neki odgovori na izazove izgradnje mira, integracije i solidarnosti. Ove godine obznanjeno je na svečanosti utorak 10. prosinca nagradu Krunoslav Sukić dobit će Veselinka Kastratović za 20-godišnju borbu izgradnje posljeratnog mira, te Barbara Matejčić za društveno odgovorno i istraživačko novinarstvo koje povezuje ljude, istaknuli su iz Osječkog centra za mir. A sinoć je u organizaciji Zaklade Slagalica održana aukcijska izložba pod nazivom Fotografijom do filantropije. Riječ je o kreativnom projektu ove ustanove koji će pridonijeti ozelenjavanju osječkih dječjih vrtića. Velika kreativna akcija Zaklade Slagalica pod nazivom Fotografijom do filantropije. Svoju je kulminaciju doživjela sinoć aukcijskom izložbom. Podsjetimo, Zaklada Slagalica objavila je natječaj na koji su srednjoškolci slali svoje radove i fotografije koje upozoravaju na neki od društvenih problema. Sinoć su te fotografije bile izložene na aukciji. Njihovo oko je fantastično kad vi pogledate koje su to sve situacije koje su oni prepoznali, koje one vide, koje su dakle naši društveni problemi i na čemu bi se oni isto tako dakle sutra voljeli angažirati. To su naši budući aktivni građani. Sav prikupljeni prihod od sinoćne aukcije, u kojoj je prodano nešto više od polovice izloženih radova, bit će utrošen na projekte ozelenjavanja osječkih dječjih vrtića Vedri dani, Stribor i Bubamara. Evo tu smo prezentirali naš projekt. Mi smo ga nazvali Bubamarci zeleni indijanci, pošto radimo zelene eko šatore, to nam je cilj. Evo, nadam se da ćemo uspjeti pridobiti donatore i pomoć svih. Kako i dalje postoji interes filantropa i ljudi dobre volje za kupovinom fotografija, a koji nisu mogli doći jučer, Zaklada Slagalica poziva sve zainteresirane da posjete njihovu web stranicu ili ih jednostavno kontaktiraju. Inače, na vrlo uspješnoj kreativnoj večeri prikupljeno je oko 4000 kuna. Hrvatski Crveni križ, pa tako i Gradsko društvo Crvenog križa Osijek, svake godine od 15. studenog do 15. prosinca nizom aktivnosti obilježavaju mjesec borbe protiv alkoholizma, nikotinizma i ovisnosti o drogama. U okviru tih brojnih aktivnosti Udruga Zdravo trčanje i Gradsko društvo Crvenog križa Osijek uz potporu brojnih drugih udruga i institucija organizirali su humanitarnu utrku pod nazivom Trčanjem protiv ovisnosti.
Bavljenje sportom jedan je od najraširenijih, najzdravijih i na sreću najučinkovitijih načina borbe protiv svih vrsta ovisnosti, pa tako i ovisnosti o alkoholu, nikotinu i svim vrstama droga. Svjesni izuzetno važne uloge sporta u prevenciji ovisnosti, članovi kluba mladih Gradskog društva Crvenog križa Osijek potaknuli su ideju organiziranja humanitarne utrke koja je okupila velik broj sudionika svih uzrasta. Na tom pitanju radimo tijekom cijele godine, samo smo ovaj mjesec možda malo medijski više eksponirani i organiziramo nekakve ovakve specifične masovne manifestacije. Dosta što se tiče sporta, pošto je sport zapravo jedna od najboljih alternativa ovisnostima, odnosno odlična prevencija kad je u pitanju ovisnost, nastojimo ukazati koliko je bitno za mlade da se bave sportom i svake godine smo radili nekakve turnire, nekakve nogometne utakmice odbojkaške. Ove godine smo se odlučili u dogovoru sa udrugom Zdravo trčanje Maraton klubom Hrvatski Sokol napraviti nešto masovnije, napraviti prvi put zapravo u našem gradu jednu humanitarnu utrku. Start i cilj utrka za ukupno 12 dobnih kategorija bili su na Trgu Ante Starčevića, a ovisno o uzrastu trčalo se 500, 1200 ili 5000 metara. Učenici prvi, drugi, treći, četvrti razreda trče 500 metara, dok peti, šesti, sedmi, osmi razreda trče 1200 metara, a srednje škole i građani trče 5 km. Znači, evo, nismo se nadali ovako velikom odazivu, osim atletičara iz Atletskog kluba Slavonija Žito i Maraton kluba Hrvatski Sokol, tu su nam se priključili i ostali su dionici, odnosno sportaši, veslači, kickboxing, Viktorija, Hrvatski Sokol. Vidim tu i tenisače i sportaši drugih. Koliko prilike sudionika ima? Pa ja mislim nekih 150, 200, možda i čak mislim da ima preko 200. Sve su utrke bile humanitarnog karaktera jer su se umjesto startnine prikupljali dobrovoljni prilozi, a sva prikupljena sredstva namijenjena su kao pomoć djeci koja se liječe na odjelu pedijatrije Kliničkog bolničkog centra Osijek. Ja se zovem Sara. Bilo je fora. Hoćeš ponovo trčati? A za šta ste otrčali? Zašto? Da pomognemo djeci koje su u bolnici i koje će ostati preko Božića u bolnici. Kako se ti zoveš i jesi ti trčala prvi put ili? Prvi put. Kako se zoveš? Dalija. Je bilo teško? Da. Moraš trenirati malo? Ko? Malo trenirati moraš? Da. Je bilo hladno? Ne. Kako se zoveš? Nikola Sesom. Kako je bilo trčati? Dobro. Jesi trenirao? Da. Je bilo hladno? Ne. A ko je još s tobom trčao? Niko. Hoćeš opet trčati? Da. Pobjednik glavne utrke bio je atletičar Slavonije Žito Vedran Kovačić, ali su zapravo pobjednici bili svi sudionici. Hrvatska nogometna reprezentacija 12. lipnja 2014. u Sao Paulo igrat će na otvorenju svjetskog nogometnog prvenstva protiv domaćina i najvećeg favorita Brazila. Svjetska sportska vijest broj 1 jednako je snažno odjeknula i osječkim ulicama. Uz Brazil i Hrvatsku, u skupini 1 svjetskog prvenstva još su reprezentacije Meksika i Kameruna. Svako ko je imalo se razumio nogomet mora biti ponosan. Mora biti ponosan što je Hrvatska na svjetskom prvenstvu, što imamo takvu veliku čast. Mislim da nismo ni svjesni da smo dobili utakmicu protiv najvećeg na svijetu, Brazila, u Brazilu na svjetskom prvenstvu povijesnom i da otvaramo utakmicu sa njima gdje će, znači, cijeli svijet, cijela zemaljska kugla će to gledati. Mislim da je to već jedan veliki uspjeh, veliki dobitak za hrvatski nogomet, za hrvatsku državu, za sve. Komentar žreba za Brazil. Izvanredno. Ja se nadam drugi krug. Prva utakmica je atraktivna, a Meksiko i mislim da je Kamerun. Mislim da imamo šanse za drugi krug. Pa, skupina je jaka i nisam baš siguran da ćemo proći, ali nadam se da hoćemo. A ne znam, mislim da ćemo izgubiti od Brazila, a ove bi mogli bi proći. Biće jako teško. Jako teško, Meksiko uglavnom prolazi, Afrikanci su nezgodni, a Brazil će sigurno proći. Jako, jako teško skupina. Drugo mjesto, iza Brazila. Realno. Jedino to mogu reći, šta. Mislim da su ovi puno slabiji od nas i da će to u budućnosti, ako prođemo tu prvu skupinu smrti, da možemo daleko dogurati. Mogle biti gore, ali mogle biti bolje. On misli da je dobro. Igrat će u prvu utakmicu sa Brazilom, svi će nas gledati, a ostalo što bude. Pa najbolje rješenje do sada. Kako će se raspisati, očekujte?
Pa naši će pobijediti. A, teška skupina, ali mislim da će biti otvorena borba za drugo mjesto. Kako komentirate skupinu Brazilu, Brazilu, Meksiko, Kamerun? Najbolje što može biti. Super, nije moglo bolje. Mala država otvara takvu veliku stvar, super. Najbolje, najljepše predstavljanje naše zemlje. U 19. kolu prvenstva Max TV prve lige nogometašima Osijeka predstoji nedjeljno gostovanje u zagrebačkom Maksimiru. Nakon startnog poraza za 4 uzastopna remija, trener Ivica Kulešević još čeka svoju prvu prvoligašku pobjedu na klupi bijelo-plavih. Protiv zagrebačkih plavih, osokoljenih 5-0 kup pobjedom protiv Hajduka, bit će to gotovo nemoguća misija. Ipak, sportski je nadati se. Dinamo sigurno veliki favorit, međutim ono što sam ja obećao nema predaje nikome. Ako nas nadigraju, sportski ćemo im čestitati, međutim mi se borimo, tražimo bodove spasa. Nekada je to nespretno i nesretno, ali kažem, idemo dati sve od sebe, pokušati jednom boljom igrom nego danas nešto doneti i u Osijek. NK Osijek pretposljednji je na prvoligaškoj tablici s 11 bodova, dva više od posljednjeg hrvatskog dragovoljca. Susret nogometaša Dinama i Osijeka igra se u nedjelju od 15 sati u zagrebačkom Maksimiru. Još o vremenu prognostičari kažu da idemo prema sve hladnijem razdoblju, tako će sutra biti promjenjivo na oblake, ujutro uz maglu. U većini zemlje bit će suho, ali dakle hladno. Najniža jutarnja temperatura kretat će se uglavnom između -5 i 0 u kopnenim područjima Hrvatske, dok će se najviša dnevna temperatura kretati od 1 do 6 stupnjeva Celzijevih. Kako dani budu odmicali, a osobito u prvoj polovici idućeg tjedna, jutarnje temperature nastavit će padati. To su loše vijesti ako ste zimogrozni, ali ostati kod kuće i biti uz program Osječke TV možda vam ipak spasi večer. Od nas toliko. Doviđenja.